Dobrodošli na konferenciju za medije vezano uz, rekao bih, još jednu od povijesnih utakmica ženskog rukometnog kluba Bjelovar. Ovdje nazočni danas su Ivan Turkalj, predsjednik ŽRK Bjelovar, Ana Marija Gavrić, igračica, Antonija Oremović, igračica i Renata Petrović, igračica. Ovdje je naravno naš neizostavni Milo Mateković, pročelnik odjela za obrazovanje i sport. Dakle, obrazovanje i sport. Ženski rukometni klub Bjelovar, kao što većina vas zna, domaćin je utakmice četvrtog kola EHF European Cupa između ŽRK Bjelovar, dakle, i Kabuter Handbal Venlo. Nadam se da sam dobro rekao, je? Kabuter, je? Kabuter. Da je na nizozemskom. Ovo je četvrto kolo 16 klubova Europe koji igraju EHF European Cup. Utakmica će se održati u subotu 13. siječnja 2024. godine, naravno u Bjelovarskom hramu rukometnom, dvorani europskih prvaka. Grad Bjelovar sudjeluje i u financiranju ŽRK Bjelovar putem sportske zajednice grada Bjelovara u okviru programa javnih potreba i u sportu. Kao prioritetnoj sportskoj udruzi grada Bjelovara financiramo oko 110.000 eura godišnje. Dakle, 110.000 eura godišnje, to je za sad jedan manji iznos, ali mi to uvijek rebalansiramo, kako mi to volimo reći, ali tako, Milane? Tako da dobijete na kraju bude puno više, kao i naravno drugim klubovima. Otprilike, prošle godine, ja mislim da je realizirano milijun, moram se sad skoncentrirati, 1.500.000 sve ukupno sportskoj zajednici, ili tako? 1,5 eura. To je ogromna cifra, ali tu su naravno i investicije, tu su naravno i sportska razvoj, sportske infrastrukture i mogu vam reći da će i ove godine grad Bjelovar isto tako financirati obilato. Evo samo da kažem, ali to će biti zasebna preskonferencija. Otprilike grad Bjelovar završio poslovnu godinu sa 31.12. sa 2 milijuna eura plusa. Tako da ovoga. Međutim, nemojte misliti da će to sad sve ići u sport, neće, nego vrtići, škole i tako dalje. Ali u svakom slučaju, evo, 2 milijuna eura plusa, mislim da to je nikad zabilježeno u povijesti ovog grada. U svakom slučaju potrošit će se to, već ima svoju namjenu, ali jedan dio toga će sigurno ići i u sport. I ja sam rekao, ovo je povijesna utakmica za ženski rukometni klub Bjelovar. Mislim da se curama pruža sjajna prilika. Svaka utakmica košta otprilike 20 do 30.000 eura. Dakle, ja sam rekao da ćemo mi pronaći novce da ako treba idemo do finala. Dakle, nije baš ni mali novac, ali cijenimo angažman i uprave kluba, naravno cijenimo i jednu priliku, jednu sportsku priču, to je da svaki sportaš radi za neki konačni rezultat, radi za razvoj svoje karijere, radi za uspjeh, radi za pobjedu, radi za taj, rekao bih, sveti cilj, a to je uvijek manje financijski, naravno financijski je bitno, manje financijski, više je bitno upravo taj jedan sportski rezultat koji će ove cure sigurno napraviti. Pruža se još jedna dobra šansa da se ode još jedan korak dalje. Grad, kao što sam i rekao, grad će to financijski pratiti. Ovo je stvarno jedna prilika da jedna sjajna generacija rukometašica ženskog rukometnog kluba Bjelovar napravi jedan povijesni rezultat, jedan podvig i da doista prođu u danji slijed natjecanja. Zato smo i napravili ovu konferenciju iz razloga da još to malo nakon božićnih novogodišnjih blagdana da još malo aktualiziramo, jer očekujemo naravno da se popuni dvorana kao što je to bilo i zadnji put i evo, cure će opet odigrati utakmicu doma, ne znam, vjerojatno to ćeš ti reći kada se otprilike očekuje, kada će to točno biti, dakle 13. siječnja je doma, a onda poslije igramo u gostima. Igramo u Nizozemskoj, da. Tako je. Tako da evo, želimo 13. siječnja pozvati što više naših Bjelovarčana u dvoranu, da podržimo djevojke u tom svojem povijesnom, rekao bih, pokušaj povijesnog rezultata, da, kako bih rekao, Dinamo, da se dočeka proljeće u Europi. Nikad do sad nismo dočekali proljeće u Europi ako ne gledamo one stare generacije, tako da je ovo stvarno jednako, rekao bih, povijesna šansa, ali ne treba na curama stvarati neki dodatan pritisak, neka odigre ono najbolje što one znaju, a onda ako zasluže, onda će rezultat doći sam od sebe. U svakom slučaju ja im već sada želim čestitati na odličnom nastupu u Europi
Vidimo da će vjerojatno i sljedeće godine, kako sad stvari stoje, isto igrati Europu i evo, podršku grada Bjelovara će uvijek imati. Jako mi je drago što je gospodin Mateković tu, koji je u biti glavni zaslužni za osnivanje ovog kluba. I mislim da može biti ponosan što je klub, evo, u ovom povijesnom, mislim da je ovo povijesni uspjeh, da smo četvrto kolo među 16 najboljih u Eurokupu. I prema našem treneru Dariju Obranu, mislim da imamo šanse proći dalje. Skromno je rekao gradonačelnik da idemo na prvo mjesto, ali druge ekipe su dosta jake. Evo, ako prođemo ovo je stvarno povijesni uspjeh za ženski rukometni klub. Nadam se da ćemo tako i nastaviti. Mislim da je u klubu situacija više nego dobra. Evo, to će i igrači se potvrditi. Mislim da nikad nije bila bolja atmosfera nego sada. Financijski smo stabilni za sada. Možemo sve, znači ne kasne se ni plaće, sve ide u mjesecu. Tako da smo to uspjeli nekako stabilizirati i sad je samo na njima da one ostvare ovaj povijesni uspjeh još jedan korak više, pa da budemo stvarno, evo, da budemo ponos ovog grada. Što mislim da su one to zaslužile. Evo, mislim da je Ana Marija je proglašena po nekom portalu najbolja igračica. Nije to neki portal. Pa ne znam po kojem, nisam htio imenovati, oprostite, ali evo ga, po renomiranom portalu, proglašena je za najbolju igračicu. Tako da, evo, stvarno može biti grad ponosan na ove cure, jer kažem, atmosfera je dobra, volje imaju i nadam se da ćemo proći ovo još jedno kolo, a nadam se onda još jedno, pa ćemo vidjeti za dalje. Pa znači u subotu koje vrijeme? U subotu se, znači u 19 sati se igra, pozivamo sve da dođu u što većem broju, jer onda smo tamo, znači ovu prvu moramo svakako pobijediti. 13. Da. A onda nakon toga idemo u Nizozemsku, tamo igramo u nedjelju, tako 20, u 2 sata. Tako da pratite na portalima Venla, mislim da će oni imati to online, će puštati i nadam se da ćemo proći. Evo. Ja sam siguran i po Dariju Obranu, glavnom treneru, on je kaže da ćemo proći, pa evo ja mu vjerujem, tako da imam puno povjerenja u njega. Prije svega bih htjela u ime svih igračica i kluba zahvaliti gradonačelniku i svima koji stoje iza nas. Mislim da je ova sezona stvarno, možemo reći sad već i povijesna, s obzirom na rezultate koje ostvarujemo. Isto tako želimo se zahvaliti svim gledateljima koji su bili prošlo kolo i nadamo se da će nas i ovo kolo doći podržati, jer već dugo u gradu nije bilo ovakvih utakmica, tako da ja vjerujem da će se dvorana napuniti i da će opet grad stati iza nas i navijači, a kažem, mi slušamo gradonačelnika i probat ćemo doći do finala. Tjedan dana je malo više od tjedan dana do tekme. Kako su pripreme? Jeste pratili što radi protivnička ekipa? Pa evo, s obzirom da su bili praznici, za nas nisu bili, mi smo trenirali između Božića i sad nakon Nove godine. Pripremamo se, naravno, pokušavamo održati formu koliko god je moguće, s obzirom da nam je liga završila prije mjesec dana već skoro. Pripremit ćemo se najbolje što možemo, mislim da tu stručni stožer odrađuje sve maksimalno. Na nama je to samo da prezentiramo na terenu i ja mislim da rezultat neće izostati. Pa isto tako htjela bi se zahvaliti i gledateljima i gradu i svima koji stoji iza nas i mislim da se taj naš rad i trud i sve to isplatilo. Svakodnevno treniranje već godinama i mislim da nećemo razočarati publiku i da ćemo ostvariti dobar rezultat. Pa evo ja ću se zahvaliti gradonačelniku gradu i prije svega bi se zahvalila treneru što mi je omogućio da budem dio ovog kluba i ovako velikih rezultata i drago mi je što sam ta jedna cura u toj generaciji koja je uspjela dosegnuti ovaj nivo da igram tu osminu finala kupa i nadam se da ćemo ostvariti što bolji rezultat, ali s obzirom da je ovo prva utakmica domaća, pa tek onda idemo nakon, mislim da bi i meni i kao svim ostalim curama bilo super da dođe što više ljudi i da nas podrži, jer ćemo tako ostvariti što bolji rezultat.